Dobar dan, dragi učenici petog razreda. Ja sam Dijana Garašić i danas sam vaša učiteljica prirode. Naša današnja tema je energija, a podnaslov nam je oblici energije, jer nam u ovoj lekciji je glavni cilj da upoznate i razlikujete najvažnije oblike energije. Da bismo odgovorili na pitanje što je energija, prisjetite se. Jeste li ikad čuli da netko kaže: umoran sam, nemam energije? Možda je neko i nekad vama rekao: hajde smiri se, izgleda da imaš previše energije. Sigurno ste čuli ili doživjeli da se mobitel ispraznio pa ga treba napuniti energijom. Zaustavite video na minutu dvije i razmislite kako biste nekome objasnili što je energija. Evo nekoliko primjera koji nam mogu pomoći u objašnjenju pojma energije. Recimo, nogometaš udari loptu, taj udarac njegove noge omogućuje mehanička energija koja se prenosi na loptu. Lopta poleti zrakom pa zatrese mrežu gola ili nešto sruši ili naopako razbije susjedov prozor ili slično. To je učinak mehaničke energije. U drugom primjeru, gibanje vode u rijeci pokreće vodenički kotač. Mehanička energija prenosi se na kamen i mlinski kotač koji se okreće na kamenom postolju. Tako se između dva kamena drobe zrna pšenice ili kukuruza pa nastaje brašno. Okretanje kotača i mlinskog kamena te drobljenje sjemenja pšenice omogućuje mehanička energija. Kad nakon ovih primjera kažemo da se energija najčešće opisuje kao sposobnost tijela da obavi neki rad, da pokrene neki proces, to je, vjerujem, prilično jasno. Evo sada i drugih primjera. Zapalimo svijeću ili potpalimo vatru u peći. Plamen svjetluca i počinje se širiti toplina, zato što gorenjem zapaljene tvari se pojavila svjetlosna i toplinska energija. Evo i drugog primjera. Uključimo li sušilo za kosu, električna energija zažari spiralu u unutrašnjosti sušila i proizvodi toplinu. Istovremeno, električna energija potiče okretanje ventilatora koji tada ima mehaničku energiju pa pokreće struju zraka prenoseći mu mehaničku energiju. Prolaskom kroz cijev sušila zrak proizvodi zvuk. O energiji ćete još puno učiti tijekom školovanja, a ono što je sada važno upamtiti je da energija ima različite oblike te da jedan oblik energije se može pretvoriti u drugi. Sad smo već spomenuli neke oblike energije, a neke već i poznajete od prije. U sljedećem zadatku prikazano je 5 sličica, a vi trebate tim sličicama pridružiti oblike energije na koje vas sličice podsjećaju. Zaustavite video i precrtajte simbole sličica u bilježnicu ili preuzmite radni listić putem poveznice ili bar koda. Vi već sigurno znate da je sunce glavni i najvažniji izvor energije za sve što se događa na Zemlji. Sunce je zvijezda našeg sunčevog sustava. Ono je ogromna užarena kugla iz koje se u svemir širi sunčevo zračenje. Zemlja je udaljena od sunca upravo toliko da na nju ne dospijeva ni previše ni premalo sunčevog zračenja. Sunce u svemir isijava čitav spektar različitih zračenja, od čega u 5. razredu govorimo o svjetlosnom i toplinskom dijelu zračenja, odnosno o svjetlosnoj i toplinskoj energiji. Vi ste već spominjali i neki štetni dio sunčevog zračenja kad ste govorili o zraku i vodi. Prisjetite se što Zemlju štiti od štetnog dijela sunčevog zračenja. Ipak jedan dio tog zračenja dopire do površine Zemlje. Prisjetite se zašto se i sami trebamo zaštititi pri boravku na otvorenom, pogotovo sada kad dolazi ljeto pa će se sve više vremena provoditi vani. Ovaj grafički prikaz služi nam da razjasnimo osnovne pojmove. Sunce je izvor energije, a ono što je prikazano narančastim, žutim i ljubičastim krugovima, to su oblici energije. U nastavku ćemo govoriti o svakom od najvažnijih oblika energije, a evo upamtimo da toplinska i svjetlosna energija na Zemlju stižu direktno od sunca.
Toplinsko zračenje ili toplinska energija je toplina koja nam je potrebna za život. Kad je nema dovoljno, u okolišu hladno nam je, a kad je ima previše, vruće nam je. Nekim je živim bićima potrebno više topline, a nekima manje. Neki organizmi mogu podnijeti veće razlike u količini topline od drugih. No svim je živim bićima toplina potrebna, pa je to jedan od osnovnih životnih uvjeta. Do naših krajeva ne dopire uvijek ista količina topline, što ovisi o godišnjem dobu, o položaju zemlje u odnosu na sunce. U proljeće dobivamo sve više topline, što uzrokuje topljenje snijega. Toplina potiče buđenje prirode nakon zime, pa počinje pupanje, listanje, cvjetanje biljaka. Sunčeva toplinska energija uzrokuje isparavanje vode u atmosferu, nastanak oblaka, iz kojih voda opet dolazi na površinu zemlje u obliku kiše. Možemo zaključiti da toplinska energija sunca pokreće kruženje vode na zemlji. Količina topline ili stupanj zagrijanosti nekog tijela izražava se kao temperatura. Mjerimo ju termometrom i izražavamo mjernom jedinicom stupanj Celzijusa. Normalna tjelesna temperatura čovjeka je nešto niža od 37 stupnjeva Celzijusa. Postoje različiti oblici termometara, a na slici su prikazani alkoholni i digitalni termometar koji se koriste za mjerenje tjelesne temperature. Svjetlosna energija ili svjetlost također dolazi od sunca i bitno utječe na naš život jer po tome razlikujemo dan i noć i to određuje naše aktivnosti. Ljudi se ponajprije oslanjaju na osjetilo vida, što znači da nam je svjetlost jako važna. Ipak svjetlost je najvažnija za biljke, ona je za njih osnovni životni uvjet. Sigurno ste i sami imali prilike vidjeti da se sobne biljke okreću prema prozoru, kao što je prikazano na slici, odnosno da listovi rastu prema izvoru svjetlosti. Na poveznici ili putem bar koda pogledajte pjesmu o fotosintezi. Zabavite se, ali nakon toga u svojoj bilježnici odgovorite. Za što su biljkama potrebni voda iz tla, ugljikov dioksid iz zraka te svjetlosna energija? Vjerojatno ste se dosjetili da biljke same sebi stvaraju hranu uz pomoć svjetlosne energije i zelene boje klorofila koju sadrže. Zato im trebaju voda i mineralne tvari, te ugljikov dioksid kojeg uzimaju iz zraka. Kemijskim pretvorbama u biljkama nastaju šećer i škrob, to su tvari koje sadrže kemijsku energiju i one su hrana. Možemo zamisliti da je u procesu fotosinteze biljka uskladištila ili zarobila energiju sunca i pretvorila je u oblik kemijske energije. Kemijska energija u sjemenci omogućuje klijanje i rast mlade biljke, što prikazuje slika lijevo dolje. Tu uskladištenu energiju zovemo rezervna hrana. Životinje i ljudi ne mogu sami stvarati hranu, nego uzimaju gotovu hranu iz okoliša. Kemijska energija koju živa bića dobivaju iz hrane omogućuje odvijanje svih životnih procesa. Sljedeći oblik energije koji upoznajemo je električna energija. Ona postoji u prirodi kao prirodni elektricitet. Kad između dva oblaka ili između oblaka i površine zemlje dođe do izbijanja elektriciteta, to vidimo kao bljesak, sjevanje i čujemo kao grmljavinu. Razmislite koji se već spomenuti oblici energije pri tome pojavljuju. Uz nagli prijenos električne energije s jednog tijela na drugo, što ima razornu snagu, pojavljuju se i svjetlosna energija i energija zvuka. U prošlosti su ljudi s pravom strepili pred grmljavinskim nevremenom jer munja može usmrtiti čovjeka, razrušiti i zapaliti kuću ili šumu. Tek krajem 19. stoljeća ljudi počinju proizvoditi električnu energiju da bi se njome koristili. Električna se energija proizvodi u elektranama. Prve elektrane poput one na slapovima Niagare u Americi koristile su energiju vode koja je pokretala turbine. Na slici je prikazano jedno staro postrojenje u kojem se vide turbine i generatori, što su osnovni dijelovi pogona elektrane.
Proizvedena električna energija iz elektrane se putem električne mreže, dakle putem žica, razvodi do potrošača. Danas najveći broj kućanstava u našem dijelu svijeta ima pristup električnoj mreži, a za to su zaslužni izumi brojnih znanstvenika koji su malo pomalo otkrivali načine proizvodnje i korištenja električne energije. Dostupnost električne energije možda su ipak najviše pridonijeli izumi našeg velikog znanstvenika i izumitelja Nikole Tesle. Za vas koji ste znatiželjni i želite znati više, bit će zanimljivo u dostupnim izvorima informacija istražiti podatke i zanimljivosti o životu i brojnim izumima Nikole Tesle. Možete posjetiti stranicu Google slika preko priložene poveznice da biste dobili pregled samo malog dijela onoga što je Tesla izumio. Slika lijevo prikazuje koliki su dijelovi Zemlje noću osvjetljeni električnom rasvjetom. Zemlja bi na noćnoj strani trebala biti posve tamna i takva je bila prije izuma električne energije. Danas gradovi i naselja blješte u noći i po tome se može vidjeti koliki je utjecaj ljudskih aktivnosti na naš planet. On je toliki da je vidljiv iz svemira. U današnjem načinu života jako smo ovisni o električnoj energiji. Razmislite malo koliko se i sami koristite njome. Zaustavite video i zapišite barem 5 trošila električne energije, znači 5 uređaja koji se napajaju električnom energijom, a koje svakodnevno koristite. Kako koristiti električnu energiju kad smo udaljeni od mreže i utičnice? Rješenje postoji, to su baterije. Možemo zamisliti da su to spremišta električne energije, ali zapravo one sadrže uskladištenu kemijsku energiju koja se pri uključivanju uređaja pretvara u električnu. Kad se baterija ispraznila, treba ju napuniti tako da uređaj uključimo u električnu mrežu. Neke se baterije ne mogu puniti, nego se bacaju kad su istrošene. Ali kamo ih bacamo? Razmislite zašto postoje posebni spremnici za odlaganje istrošenih baterija. Evo koje smo oblike energije naučili. Svjetlosna, toplinska, električna, mehanička, kemijska. Sad ponovno pogledajte radni listić s početka lekcije i razmislite biste li sada upisali drugačije nazive za osnovne oblike energije. Pogledajte kako je bilo zamišljeno rješenje zadatka. Ukoliko ste i drugačije sličicama pridružili oblike energije, niste pogriješili ukoliko znate objasniti zašto ste tako mislili. Naime, često se ne pojavljuje samo jedan oblik energije. Na primjer, kad upalimo plinski plamenik, plamen grije, ali i svijetli. Žarulja ili sijalica svijetli, a neke od njih i griju. Električne se instalacije često znaju zagrijati. Struganje mlinskog kamena također proizvodi toplinu, ali još bolji primjer kad se nešto brusi ili pili, pa se pojavljuje toplina ili čak iskra. Na koncu to je način kako su u davninama ljudi palili vatru. Kad trčimo, kemijska se energija iz naših mišića pretvara u mehaničku energiju gibanja naših nogu, ali i u toplinu. Stoga možemo zaključiti da se toplina vrlo često pojavljuje usporedno s ostalim oblicima energije. Evo još jednog primjera. U bijelim okvirima opisane su aktivnosti, a u obojene pravokutnike upisujemo odgovarajući oblik energije. Pa recimo sportaš ujutro doručkuje pa dobiva kemijsku energiju koja će omogućiti rad mišića. Zatim kreće na trening koji započinje trčanjem. Tu se kemijska energija pretvara u mehaničku energiju pri pokretima trčanja. Ubrzo mu postaje vruće jer se radom mišića oslobodila i toplinska energija pa skida gornji dio trenerke. Ovaj primjer riješite samostalno po uzoru na prethodni. Zaustavite video pa u bilježnici upišite što biste stavili u bijele pravokutnike prema rednim brojevima, a još bolje bi bilo da precrtate cijeli grafički prikaz.
Na kraju današnje lekcije provedite samo vrednovanje i refleksiju o današnjem učenju. Zaustavite video i u svoju bilježnicu riješite zadatke 3-2-1. Pod 3 navedite 3 nove spoznaje u vezi današnje lekcije, 3 nova pojma ili objašnjenja koja ste naučili. Pod 2 navedite 2 činjenice koje su vama zanimljive u vezi ove teme o energiji. Pod 1 procijenite ima li nešto nejasno ili zbunjujuće. Nadam se da nije bilo teško riješiti zadatak pod 3 i pod 2, a ako je bilo nečeg nejasnog ili teškog, to vas upućuje da tumačenja potražite u udžbeniku ili u drugim izvorima informacije ili da pitate učiteljicu ili učitelja. Srdačan vam pozdrav do sljedeće lekcije!